Kad čovjek primi pomisao demonsku, njemu se vid promijeni. Razumijem? Ajde, sajde u druge strane. Čisto da biste mogli to da pojmite, da naš brat se ispovijedio. I to se dobro ispovijedio. Jer ima ljudi koji se ispovijedaju loš. Ne umiju da se ispovijedaju. Ili neće prije svega se ispovijedaju. Pa onda dođu pa nešto tako. Izgube taj termin. To je kao da dođeš kod zubara i stisneš vilice i smeškaš se. Svo vrijeme. Stisnuo si vilice, ali su se, svo vrijeme si se smeškao. A on vidi, pa se smeška i on tepe. Pa i naplatit ćemo tih 45 minuta kao da smo implante radili. Bila je namjera, ali on je stisnuo zubi i smeškao se. I zađeš, imaju ljudi drugoga posla, razumiješ? Ima svakakvoga svijeta, treba se snalaziti. Tako i u ispovijesti. Ljudi mogu da iskoriste to vrijeme, a mogu tako nešto da mrate plitko. Prođe vrijeme, razumijete? Ode termin, ostade ti u svome. Ajde, naš brat se dobro bješe ispovijedio. Dobro, iskreno, kvalitetno. I onda poslije dijeli utiske s nama, pa kaže, idioptrija mi se popravila životom. Dioptrija mu se vratila, razumijem? Vid mu se popravio. Jer ga je grijeh pritisnuo, to je onaj grehovni očni pritisak, razumijem? Jer to su demonska stanje, razumijem? A što da ti malo dioptriju ne pomjeri? To pomjeri, ovo su psihe, razumijem? To su ozbiljne stvari.